Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo razgovarati o darovima i darivanju. Naime, to ste me pitali i mislim da je to jako dobra, zapravo do sad neobrađena tema i to je onako jedna problematika koja u kojoj je lako u koje je naoko lako recimo skliznuti jel, u sivu zonu, a suštinski gledano je zapravo poprilično jednostavna. Tako da idemo malo analizirati kako pristupiti darovima, kako pristupiti darivanju, što darovi jesu, što darovi nisu. Nekako da vidimo gdje stojimo jel, po tom pitanju, osobito jel, u ovo vrijeme, ovo je doba godine kada nekako darivamo, bivamo darivani i tu možemo zapravo naići na neke možda i čudne ili neželjene jel, situacije. Pa idemo mi na našu temu, znači darovi i darivanje. I počet ću je možda znači, jednom ovako vrlo naoko naivnom grunfovskom, jel, čak jel, grunfovskom filozofijom koja kaže kada dobiješ primi, kada daješ daj. Znači, zapravo je vrlo, vrlo jednostavno. O čemu se radi? Šta su darovi? Darovi su zapravo način na kojima mi možemo nešto podijeliti. Darovi su vrlo, vrlo recimo praktičan. Znači, darovi su materijalni, oni su praktični. Znači, darovi su jedan materijalna ekspresija naše ljubavi, naše dobre volje, naše želje uveseliti nekoga. I u tom smislu darovi su vrlo, jedna zapravo vrlo pozitivna, jel, pojavnost. Međutim, kako onda zapravo dođe do toga da mi bivamo u nedoumicama oko darova? Kako dođe do toga da ne znamo što misliti, kako primiti, znači na koji način uzvratiti? Otkud to? Ako je inicijalna ideja darova nekoga uveseliti? Mislim da je tu u biti suštinska problematika u tome da su darovi kao način podijeliti nešto dobro i lijepo, oni mogu biti i oni se mogu eksploatirati vrlo, vrlo uspješno, jel, kao alat manipulacije. Bilo kao davanje darova, a bilo kao primanje. Znači, ova manipulacija je moguća dvosmjerno. O čemu tu govorim? Znači, kada darivamo, mi jednostavno darivamo od srca. Znači, tako bi to trebalo biti. Znači, darivamo od srca. Kada darivamo od srca, mi zapravo najmanje mislimo o materijalnoj vrijednosti tih darova. Ovo je jako bitno i zapravo ide u dva smjera. I zašto to želim artikulirati? Znači, mi darivamo od srca i darivamo ono što smatramo primjerenim. Ono što je primjereno se odnosi na osobu primatelja dara i na vrijednost dara u kontekstu razine odnosa, bliskosti i same prilike. Šta time hoću reći? Time hoću reći da nekako svi mi znamo koliko što je primjereno darivati u određenim situacijama. Znači, više ću, na neki način daću vrijedniji dar za prilike poput recimo Božića ili rođendana, u odnosu na neke prilike poput ne znam, nekog jednostavnog susreta ili odlaska u goste. Razumijete? Znači u tom smislu. Međutim,
Isto tako, ta materijalna vrijednost dara je korelirana i sa materijalnom moći osobe koja dariva. Šta time hoću reći? Time hoću reći da osoba koja je imućnija će automatizmom biti u većoj mogućnosti davati bogatije darove u odnosu na osobu koja je manje imućna, znači recimo neki prosjek, neka srednja klasa. Međutim, osoba kada daruje od srca će isto tako biti svjesna mogućnosti drugih ljudi. Zašto sam zapravo navela ovaj primjer imućnih ljudi? Zato što zna se dogoditi da dobijemo bogati dar od nekoga za koji znamo da, znači, nekako materijalno gledano ne možemo uzvratiti. Tu je možda najlakše vidjeti je li taj dar od srca ili ne. Zašto? Zato što imućna osoba daruje od srca. Pretpostavimo da idemo od srca. Znači, imućna osoba dariva od srca i onog trenutka kada je to dala, ona je to dala. Onog trenutka kada mi to primimo, to smo primili. I suština tu je, ne osjećamo se dužni, ni mi uzvratiti istom mjerom, niti osoba koja nam dariva ne osjeća da mi trebamo uzvratiti istom mjerom. Po tome znamo da se radi o razmjeni koja ide od srca. Znači, nitko se ne osjeća dužnim, niti dati, niti uzvratiti, niti primiti. I tu dolazimo u onu sivu zonu, jel, manipulacije. Kako mi znamo da nas osoba manipulira? Pa ako se radi o osobi, zapravo ovo je isto vrlo jednostavno. Ako se radi o osobi koja nam dariva, mi osjetimo da dar nije primjeren. Možda je prevelik, možda nije primjeren situaciji, možda nije primjeren razini odnosa. Ili jednostavno to nije dar za nas. Nemojte zaboraviti. Mi darivamo drugu osobu. Znači, mi drugoj osobi ne darujemo ono što mi želimo, nego što pretpostavljamo da ta osoba želi. Jel? Ako smo domišljati, to ćemo i saznati. Jel? Znači, jednostavno nešto je pomaknuto, nešto je izvan balansa, osjetimo da nešto nije u redu. Ista stvar se događa ako sa strane, znači, primatelja, odnosno tu mislim na one situacije kada i mislim to je tužno, ali se događa kada nam ljudi na neki način nameću obvezu darivati ih. Tu se može raditi ili o osobi koja je iz nekog razloga potrebita, pa nam nekako nametne, znači, tu poziciju žrtve, znači, jao, jadna ja, jel, pomozi mi, nemam ništa i slično, i vi se opet osjećate dužnima pokloniti pomoć i slično. Ovo je jako osjetljivo zato što udara upravo, znači, upravo u taj naš osjećaj empatije i u našu želju učiniti dobro drugima. Ono što je bitno uvijek imati na umu, ljudi koji su uistinu potrebiti i koji su stvarno žrtve, oni ne traže. Uvijek kada osjetite, znači, mi dolazimo opet one jednostavne formule. I kada darivate i kada primate, vi osjetite je li to i u kolikoj mjeri od srca ili nije. Ja imam jednu jako, jako dragu osobu i ta osoba ima jednu jako dobru rečenicu. Uvijek kaže, ma nećemo mi jedni drugima ostati dužni.
Šta zapravo ta rečenica govori? Ta rečenica govori ne brini, danas ja, sutra ti, ali između nas je čisto. I kada je između ljudi čisto, onda ta neka materijalna komponenta ne biva teret niti jednoj strani. A to koliko je čisto, to jednostavno znate. Samo pogledajte u sebe. Darujte. Darujte od srca i kada ste darovali, slavite. Slavite samu činjenicu da ste u poziciji darovati. Kada primate, isto primite od srca. Primite sa zahvalnošću. Ma koliko, uvjetno rečeno, mali ili veliki bio dar. Ako vam ga osoba daje od srca, a ja se nadam da je to vaše iskustvo, to znači da osoba želi da vi to imate. Jer imajte na umu koji stav vi imate kad darivate. Želim ti to dati. Znači, neka to bude vaša misao vodilja i darujte od srca, darujte ljudima kojima želite darovati, širite veselje. Širite veselje jer kada širimo veselje, ovaj svijet je jedno predivno mjesto. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam što ste tu, vi ste moj ogromni dar, hvala vam što me pratite, nadam se da vam je ovo blagdansko vrijeme ugodno, veselo, opušteno i da ga provodite na način na koji ga želite provoditi, sa ljudima sa kojima ga želite provoditi. Hvala vam puno i neka vam je sve na zdravlje i budite mi uvijek zdravo, dobro i veselo. Ćao!